Kod kuće si možemo pomoći znači adekvatnim uzimanjem tekućine, što adekvatno znači litru i pol do 2 litre dnevno, te nadoknadom elektrolita koji se nalazi u soli, znači uzimanjem dvopeka, uzimanjem slanih štapića ili na primjer pomoću juha. Moramo obratiti pažnju na sadržaj koji povraćamo. Ukoliko u povraćanom sadržaju se nalazi krv, to je jedan od alarmantnih simptoma koji upućuje na daljnju obradu, prvenstveno gastroskopiju. Međutim, u sadržaju također može se nalaziti i elemenata stolice koji upućuje na opstrukciju, odnosno zbivanje u nižim dijelovima probavne cijevi. Također, sadržaj može sadržavati određene količine žuči koje upućuje na također opstrukciju probavnih cijevi.